Opet vam se obraćam sada sa ovoga mjesta. Govorim pred praznom sabornicom, odnosno polupraznom, jer ovdje ima doslovce 11, 12, 13, 14, 15 ljudi, jedan na odlasku. Drage dame i gospodo, teme o kojima sam ja danas ovdje govorio nikoga ne zanimaju. A te teme nikoga ne zanimaju zato jer je saborskim zastupnicima, odnosno većini njih, u životu jako dobro i oni briga nemaju. Za njih je ovaj sustav dobar i oni nemaju namjeru i volju da ga mijenjaju. Pa ipak, ja sam siguran da postoji u srcima saborskih zastupnika koji danas ovdje stoje i slušaju želje, volje i nade za promjenama u našoj zemlji. Apeliram da na njih i njihovu savjest da od puta koji vodi poniženju naših građana, a to poniženje u svakom slučaju se svodi na deložacije zbog nemogućnosti vraćanja kredita, da stanu na stranu vlastitog naroda i pobune se protiv sustava kojem služe. Ja sam kao vijećnik mlad u Zelenoj listi u gradskoj četvrti Stenjevec bio izabran i prepirao sam se tada sa Marijom Jelićem koji je predvodio tamo SDP. Ja sam dugo vremena mislio da je moj neprijatelj Mario Jelić i SDP. Međutim, kada sam shvatio kako funkcionira financijski sustav, shvatio sam da moj neprijatelj nije niti SDP, niti HDZ, niti Mario Jelić, niti Zoran Milanović, niti Tomislav Karamarko, niti Andrej Plenković, niti ljudi koji meni ovdje repliciraju, već je naš zajednički neprijatelj financijski sustav baziran na kreditu, odnosno nemogućnost države da stvara novac, već kao što sam rekao i u prošlom govoru, odnosno ranije, nemogućnost države da bez posredstva privatnih banaka dolazi do novca. Takva situacija stavila je našu državu u ovisan položaj spram stranih banaka. I zbog toga, budući da država ovisi o stranom novcu kako bi financirala svoje potrebe, te banke određuju njenu politiku, odnosno politiku Vlade, a ne saborski zastupnici. Strane banke su te koje su dale zahtjev, odnosno nalog za telefonsku rasprodaju naše zemlje, odnosno te iste banke su te koje će tražiti od našeg premijera Andreja Plenkovića da našu djedovinu uzme putem poreza na nekretnine, a imovinu naše države stavi na bubanj. Dame i gospodo, ono što se događalo obitelji Dukić na dan kada je gospodin Andrej Plenković postao premijer, ta sudbina uskoro čeka sve više naših građana, a na kraju krajeva gubitka imovine neće biti pošteđena niti naša vlastita država. Kako naš dug ubrzano raste kao države, a s druge strane imovina države se ubrzano smanjuje, kad-tad naći ćemo se u monetarnim škarama, što znači da ćemo doći do trenutka kada ćemo imati enorman dug, a nećemo više imati imovine za prodati. U tom trenutku strani kreditori kao stvarni vlasnici naše zemlje tražit će provođenje okrutnih mjera štednje, tražit će smanjenje javne uprave i ono što kolege iz MOST-a nazivaju borbom protiv uhljeba. Ti uhljebi koji su danas sigurni, kojima je dobro, također moraju znati da ovaj sustav je okrenut protiv njih kao što je i protiv svih ostalih ljudi, te da će oni biti prve žrtve takve sulude politike. Apeliram na kolege iz HDZ-a i SDP-a da ne budu taoci politike koja nas sigurno vodi u propast. Apeliram na njih da unutar svojih stranaka djeluju na ljude oko sebe i na svoje članove, da se pobune protiv sustava vladanja našom zemljom, odnosno upravljanja našom zemljom izvana. Ja kao pojedinac ne mogu ništa učiniti. Nas iz Živog zida trenutno je samo 4 u ovom Visokom domu. Ja ne vjerujem da će Živi zid ikada samostalno osvojiti vlast, ali ako vi gospodo iz HDZ-a i SDP-a dignete svoj glas i pobunite se protiv takvog načina upravljanja, naša zemlja ima šanse. Svojedobno sam rekao gospodinu Grčiću iz SDP-a, ako SDP ikada okrene leđa onoj eliti, vrhu piramide moći od 1% i stane na stranu 99% građana, ja sam, gospodine Grčić, odmah spreman pružiti ruku i dati moj potpis. Tu istu poruku uputio sam i Andreju Plenkoviću. Moja borba, kao ni borba mojih kolega, nije osobne naravi i nije za pozicije niti gradonačelnika, niti zastupnika. Mi smo se u ovoj borbi našli zato jer nismo našli drugog načina da ukažemo na probleme u kojima se naša zemlja nalazi. Pozivam naše građane da se probude i strgnu iz sna iz hipnoze u kojem nas drže mediji zadnjih 20 godina. Hvala.